Današnjim danom došli smo do polovice mandata ovog saziva Sabora. U tom smislu, osim dnevno političkih rasprava i tema u kojima svi aktivno sudjelujemo slijedom svoje dužnosti i problema koje zanimaju hrvatske građane, vjerujem da im dugujemo i nešto više. Stoga ću na polovici mandata ovdje predstaviti 4 inicijative za koje ću se kao saborska zastupnica, ali prvenstveno kao osoba koja je dio zakonodavnog tijela i čija je temeljna zadaća predlagati zakonske izmjene koje dugoročno trebaju urediti ključne probleme u RH, dakle inicijative za koje ću se osobno zalagati zajedno s Klubom Mosta. Prva inicijativa je zaštita mentalnog zdravlja djece s obzirom na poražavajuću statistiku o gotovo 300% porastu pokušaja samoubojstava djevojčica. U tom smislu kroz Odbor za ravnopravnost spolova zajedno s Odborom za obitelj predložit ćemo jedan dokument koji će biti sastavljen od inicijativa stručnjaka u području mentalnog zdravlja djece i koji će ići prema njezinom očuvanju tako da u budućnosti ne bismo imali ovu poraznu statistiku koja uključuje i porast samoozljeđivanja i brojne druge probleme, a koji se nažalost guraju ispod tepiha. Drugo, predložit ću nove izmjene nakon dijaloga s Vladom Zakona o radu koje idu prema učvršćivanju radnopravnog položaja žene i njegovom unapređenju. Treće, nastavit ću se zalagati i tražit ću zaključkom Hrvatski sabor da se konačno obveže na utemeljenje i profunkcioniranje banki hrane. Naime, nas kao što je poznato očekuje izrazito izazovna jesen. U toj jeseni već sada imamo 1/4 stanovništva na rubu siromaštva, a očekuje se da će ta brojka rasti. Banke hrane koje se u Hrvatskoj godinama odgađaju, a koje su distribucijska mreža koja omogućava da višak hrane dođe do krajnjih korisnika kojima je potreban, trebaju konačno zaživjeti u praksi. U Hrvatskoj one su planirane tek 2023. godine, smatram da je to prekasno i da trebamo hitno pristupiti njihovom osnivanju odnosno njihovoj realizaciji, inače ćemo doista imati ozbiljan problem s gladi i siromaštvom koje nas očekuje najesen. Zaključno ću govoriti o zakonskoj inicijativi koju upućujem danas u Hrvatski sabor, a to je Prijedlog zakona o izmjeni Kaznenog zakona koji se odnosi na jedan potpuno novi pojam u hrvatskom zakonodavstvu, a to je pojam ekocida. Unošenjem tog pojma u hrvatski Kazneni zakon mi bismo konačno u praksi manifestirali našu brigu za zaštitu okoliša i išli ne samo u skladu sa svjetskim i europskim trendovima nego u njima i prednjačili. Imali ste nedavno slučaj zbrinjavanja opasnog otpada u Istri preko 400 tona koji je dugoročno onečistio tlo. Imate probleme velikih požara, imali ste, a možda će biti u Hrvatskoj ako će se razvijati nuklearna energija, odštetu koju moraju platiti bivši direktori Fukushime zbog nepažnje i onoga što se dogodilo s nuklearnom energijom. Imate klimatske promjene na čijem smo pragu. To su sve razlozi da se konačno, pogotovo Hrvatskoj, čiji je prvenstveni strateški interes zaštita njezinog okoliša, da se u Kaznenom zakonu uvede novi pojam ekocida i prepozna zaštita okoliša RH kao pitanje od ključnog interesa za RH. U tom smislu riječ je, kada govorimo o ekocidu, najtežem mirnodopskom kaznenom djelu protiv okoliša. Predložene izmjene i dopune Kaznenog zakona proširuju katalog kaznenih djela novom inkriminacijom uvodeći najteže kazneno djelo u glavi 20 kaznena djela protiv okoliša pod nazivom ekocid. Predloženim izmjenama i dopunama Kaznenog zakona osigurat će se kontinuitet i međusobno usklađivanje ciljeva RH odnosno njezinih strateških interesa u zaštiti okoliša i davanje što učinkovitijih odgovora na klimatske promjene uvođenjem odredbe koja ima za cilj zaštititi okoliš kao pravno dobro i to tako da obuhvaća
ekocid zemlje, njezine biosfere, kriosfere, litosfere, hidrosfere, atmosfere kao i svemira. Pokažimo da nam je okoliš na prvom mjestu, uvedimo ekocid u Kazneni zakon. Sada će u ime Kluba zastupnika HDZ-a govoriti poštovana zastupnica Ljubica Maksimčuk, izvolite.